uskoro nas očekuju rezultati natječaja za skladbe 13. CMC festivala u Vodicama. Albinin TikTok nosi titulu Hita veljače. Žera i Valentin premijerno predstavljaju novi singl Tamo na vjetru sa Dunava. Natječaj za prijavu skladbi za 13. CMC festival u Vodicama završen je 22. ožujka, a rezultati natječaja, odnosno cjelokupan popis izvođača koji će na festivalu predstaviti svoje nove pjesme, uskoro će biti objavljeni. Vodicki festival predviđa svakome ravnopravne mogućnosti da se prezentira javnosti kroz veliki broj emitiranja na televiziji i na taj način zapravo nas lijepo približi publici za koju radimo, zbog koje radimo i od koje živimo. Među brojnim prijavljenima festivalske skladbe odabraće stručno uredništvo festivala. Kriterij za odabir skladbi isključivo je umjetnička vrijednost, kvaliteta glazbe i stihova te kvaliteta cjelokupnog dijela. CMC festival je postao jedan od najrelevantnijih festivala u Hrvatskoj, ako ne i najrelevantnijih, iz razloga što definitivno to je onak festival na kojem nema natjecanja, volimo se pojaviti, bude puno ljudi, bude atmosfera odlična, pjesme se promoviraju. Ja osobno jako u tome uživam i uživam u tome da već 10 godina nisam propustio niti jedno ljeto da budem u Vodicama. Najvažniji revijalni festival zabavne glazbe ove nas godine očekuje 11. i 12. lipnja u Vodicama. Kad zadnji put napustiš me. Kao nekada, zagrli me čvrsto, ne puštaj me. Glasovanje za hit veljače je završeno, a jedan od 5 predloženih mjesečnih hitova ušao je u finale Cesarice. Pjesme koje su konkurirale za mjesečni hit su Ljubav nema kraj, Mije Negovetić i Edija, Jedina u izvedbi grupe Pravila igre, Nema pravila kukusa i Volim kako se smiješ Nikoline Tomljanović i Belfast Fooda. Što je U utrci za hit veljače glasovima publike pobijedila je Albina s pjesmom TikTok, koju potpisuju Branimir Mihaljević, Tihana, Buklijaš Bakić i Max Cinnamon. 5 mjesečnih prijedloga za hit ožujka bit će predstavljeni u ponedjeljak 12. travnja. Pjevač Crvene jabuke Dražen Žerić Žera i Zdravko Valentin snimili su novi singl Tamo na vjetru sa Dunava. Kao prva pjesma je nastala prije nekih 4-5 godina i znam da sam je napisao na letu New Orleans, Florida tijekom mojih američkih turneja. Poznao sam jako dugo, dakle, kad sam izašao iz Sarajeva 95. 6. godine, dakle, od tih godina. Me je žao što on otišao za Amerik, pa je sreća vratio, pa ću ponovno da pjeva, svira. Bili smo već snimili, pa neko vrijeme smo ju pustili, pa smo opet i tako. Čekali smo pravo vrijeme zapravo, to je sad došlo. Završna verzija pjesme snimljena je u novom aranžmanu. Radili smo neke novije stvari, ponovo smo ju otpjevali, malo smo zreli i friški bili i puno bolje smo to napravili, zadovoljan sam. Sad kad usporedim snimke vidim. A stariji si par godina pa to. A i poslušao sam neke Žerine savjete, stvarno ovoga pomoglo je da pjesma ima taj touch koji treba imati. Bila je mrvica žešća prije, ali sad je malo nježnija i... Svoje savjete, dobro. Svoje savjete, sve smo speglali lijepo. Singl je snimljen u studiju Valentin, dok su kadrovi spota zabilježeni u Zagrebu i okolici Vukovara. Uživo sam svirao i bubanj, i gitare, i bas, klavijature, znači komplet aranžman, produkcija, mastering, sve sam napravio u svom studiju. A što se spota tiče, moram se pohvaliti da sam i što multipraktio. Znači režiju, kameru, montažu, coloring, sve sam radio ovoga. Već nama Zdravko radio spotove za Jabuku, pjesma Gloria, dakle ja prekrasan spot, dakle u njemu čuči Fellini, budući on to još ne znam. Još ćemo raditi.
Valentin aktivno radi na svom novom studijskom albumu. Puno sam radio za druge, svih tih godina, i nikako da s nečim ja izađem. I eto, desilo se da smo prvi single izbacili za moju pjesmu prije 3 mjeseca U tvojim očima. Lijepo se zavrtilo, pa je krenulo eto dalje i hvala Bogu da sam sa Žerom uspio snimiti ovaj duet. Ipak je on pjevač moje mladosti. I starosti vidiš. Novu pjesmu Žere i Valentina premijerno poslušajte u nastavku. Sred ravnice, duga kosa, rumeno lice, grlila me, ljubila, tamo na vjetru, sa Dunava. Tekle su noći, romansa kratka, ljuta ko kule, kao vino slatka, jedna ljubav, srca dva. Tamo na vjetru sa Dunava. Dao bi sve dukate, lomio žice, tamure, kad bi me opet čekala tamo na vjetru sa Dunava. Dao bi sve dukate, lomio srce, tamure, kad bi me opet ljubila tamo na vjetru sa Dunava. Tekle su noći, romansa kratka, ljuta ko kulen, kao vino slatka, jednu ljubav, ma srca dva. Odnio vjetar sa Dunava. Dao bi sve dukate, lomio žice, tamure, kad bi me opet čekala tamo na vjetru sa Dunava. Dao bi sve dukate, lomio srce, tamure, kad bi me opet ljubila tamo na vjetru sa Dunava. Dao bi sve dukate, lomio žice, tambure, kad bi me opet čekala tamo na vjetru sa Dunava. Dao bi sve dukate, lomio srce, tambure, kad bi me opet čekala tamo na vjetru sa Dunava. Još te uvijek čekam ja tamo na vjetru sa Dunava.